Što je Fuchsova endotelna distrofija? Fuchsova endotelna distrofija je degenerativna bolest rožnice, prednji dio oka, koji pokriva šarenicu i zjenicu. Bolest je nazvana po austrijskom oftalmologu koji ju je prvi opisao 1910. godine Ernst Fuchs. Frcihsova endotelna distrofija se češće diagnosticira kod žena nego kod muškaraca i obično ne uzrokuje probleme s vidom do 50. ili 60. godine, iako se rani znakovi bolesti mogu pojaviti već 30. godina. Bolest je genetska, iako se može pogoršati traumom oka ili operacijom. Frcihsova endotelna distrofija uzrokovana je degeneracijom endotela rožnice, unutarnje membrane rožnice. Stanice u ovoj membrani odgovorne su za ispumpavanje akumulacije tekućine kako bi rožnica ostala bistra. Fuhovu distrofiju karakterizira zadebljanje kolagenog sloja rožnice, descemetove membrane, što na kraju dovodi do koronalnog edema, oticanja i gubitka vida. Simptomi Fuchsove endotelne distrofije često su najgori ujutro i padaju tijekom dana, jer tekućine koje uzrokuju oticanje lakše isparaveju kada su oči otvorene. Kako bolest napreduje, vid ostaje mutan tijekom cijelog dana. U kasnim fazama, nakupljanje tekućine u rožnici može također uzrokovati bolne mjehure. Prva linija liječenja Fuchsove endotelne distrofije obuhvaća metode sušenja rožnice. To uključuje topikalnu fiziološku otopinu, Terapeutske mekane kontaktne leće i uporabu sušila za kosu na očima. Posljednja methoda zahtjeva držanje sušilice, podešavanje ventilatora na niskoj temperaturi i hladnu temperaturu na strani lica kako bi bila nježna prema očima. Ove methode liječenja fuchsove endoteljne distrofije samo ubležavaju simptome i ne liječe bolest. Jedini trenutni lijek za Fuchsovu distrofiju je operacija transplantacije rožnice, koja se naziva i keratoplastika. Postoji mnogo različitih oblika ove operacije, koja je značajno poboljšana posljednjih godina. Tradicionalno najčešća je penetracija keratoplastike, u kojoj se mijenja cijela rožnica. Ostale operacije uključujući lamelarnu keratoplastiku i deskemetsku striptizu endotelne keratoplastike, DSK, u kojoj je samo dio rožnice zamijenjen, postaju češći. Jedna od najnovijih metoda, deskemetska membranska endotelna keratoplastika, DMK, manje je invazivna od drugih opcija, jer uključuje transplantaciju samo descemetove membrane. Svaki pacijent s Fuchsovom endotelnom distrofijom trebao bi razgovarati sa specijalistom o tome koja je operacija najbolja.